Pozdrav svima, Olga Venska je sa vama i mi nastavljamo dijeliti glavne događaje projekta DigiU u prikladnom video formatu. U veljači smo održali webinar s direktorom za strateški razvoj Aleksandrom I, na kojem je on ispričao o svojem putovanju u Dubaj. Kako je rekao Aleksandar, na tom putovanju bila su određena dva cilja. Prvi to su pregovori povezani sa projektom EVA, komunikacija s akceleratorima i fondovima, rasprava o sudjelovanju u događanjima. Drugi to je razgovor s brojnim izvođačima o mogućnostima suradnje u okviru našeg rizičnog fonda. Sada su svi zainteresirani za temu stvaranja Web 3.0 alijance za zajedničku analizu i pomoć projektima. Fokusirani smo na suradnju s velikim fondovima rizičnog kapitala. Ponosni smo što klasični rizični fondovi aktivno gledaju na ulaganje u DeFi. Kako je prošlo putovanje Aleksandra I u Dubaju možete saznati na webinaru, koji je već dostupan na našim YouTube kanalima i preveden na glavne jezike projekta. Webinar se dotaknuo i razvoja DigiU rizičnog fonda. Proteklih mjeseci od prosinca 2021. osnivači su održali brojne sastanke s međunarodnim rizičnim fondovima s kojima su razgovarali o sudjelovanju u private sale od projekta EVA i partnerstvu u kontekstu zajedničkog odabira startupa, provođenja tehničke ekspertize i pomoći projektima ući na tržište. Sada razgovaramo o zajedničkim izgledima s vodećim svjetskim fondovima. Zasad nećemo objaviti njihov popis, ali detalje ćete znati u bliskoj budućnosti. Ostanite sa nama. Općenito, cilj nam je poslovati na istoj razini kao i međunarodni fondovi, te omogućiti svima koji žele i ulaganje u perspektivne tvrtke u sektoru visoke tehnologije. Postoji i ideja za pokretanje rizičnog fonda kao zasebnog proizvoda koji će pomoći u ostvarenju novog cilja. Takvi procesi zahtijevaju velike troškove i resurse, pa se za početak mora prikupiti određeni iznos. Dakle, fond će moći učinkovito raditi ako ima najmanje $5 milijuna. Prijatelji, jeste li spremni ulagati u takav fond i sudjelovati u zatvorenim poslovima na međunarodnoj razini? Pišite u komentarima. Važno nam je vaše mišljenje. Dalje prelazimo na vijesti od EVA. Sretni smo što vam možemo reći o događanjima koja su se dogodila u prvom revolucionarnom DeFi projektu ekosustava EVA u zadnje vrijeme. Prvo, projekt EVA dobio je donaciju od $40,000 od zaklade NIR za daljnji razvoj i otklanjanje pogrešaka komponenti koje koriste snagu NIR blockchaina. Drugo, EVA je od Aurore primila potporu od $50,000. Aurora je virtualni stroj Ethereum, implementiran kao smart ugovor na NIR protokolu koji omogućuje izvršavanje Ethereum ugovora u produktivnijem okruženju NIR blockchainu. A sada o pobjedama projekta. Na najvećem hakatonu u području razvoja Web 3.0 EVA je bila u top 40 najperspektivnijih projekata, a na hakatonu Metis Stardust dobili smo nagradu u nominaciji DeFi Track. Drago mi je što mogu podijeliti da je Natalija Amelin, majka suosnivača projekta Ethereum Vitalika Buterina, istaknula da je EVA platforma jedan od 3 razvojna i obećavajuća projekta. I još malo o EVA projektu, odnosno o airdropu, u kojem svatko od vas ima nevjerojatnu priliku dobiti EVA NFT apsolutno besplatno. Da biste to ostvarili, trebate ispuniti prve 3 faze alfa testiranja: Mint, Bridge, Swap u kombinaciji mreža Ethereum Ringbuy i Binance Smart Chain. Pretplatite se na EVA engleski kanal i pridružite se engleskoj grupi. Samostalno ćemo provesti dodatnu provjeru i nakon njezinog završetka objavit ćemo na GitHub popis adresa novčanika svih sudionika koji će dobiti NFT od projekta i u budućnosti EVA tokene za bodove alfa testiranja. Podsjećamo da je broj NFT-ova ograničen, te da biste ih dobili zajamčeno, potrebno je što prije ispuniti sve navedene uvjete. Na kraju priloga želim podsjetiti da će od 1. travnja doći do povećanja cijene udjela do 20 centi po udjelu i također će se bonus dio u svakom paketu smanjiti za 25%. Požurite s kupnjom udjela DigiU, više neće biti isplativog trenutka. To je sve od mene. Više o ovim i drugim događajima možete pročitati na našim društvenim mrežama i na svom DigiU osobnom računu u rubrici vijesti. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkajte ga, ostavite komentare, podijelite s partnerima i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se uskoro!